razgovor, što se danas dešava na Policijskoj akademiji, vidimo ovdje nekakvi neredi. Dakle, danas je dan otvorenih vrata Policijske akademije na Policijskoj akademiji u Zagrebu. Ovdje trenutno vidimo prezentaciju narušavanja javnog reda i mira između građana i samih policajca, odnosno predstava kordona i zaustavljanje istog. Znači, ovo je klasično narušavanje javnog reda i mira između navijača nekog novog nogometnog kluba na nekakvoj nogometnoj utakmici visokog rizika i policajaca koji sprečavaju, odnosno pokušavaju spriječiti isti i odbiti napad na sebe. Znači, oni se ovdje na Policijskoj akademiji, znači, pripremaju za apsolutno sve moguće i nemoguće situacije. Tako je, tako je. Znači, ovdje se pripremamo na ovakve slične situacije jer je to ono što nas jednog dana u principu na cesti i čeka. Ti si usmjerio koji? Ja sam temeljna policija kao i svi ovdje ovi ljudi. To je znači temelj same policije koji svi moramo proći, odnosno temeljna obuka, a nakon toga kako ko želi. Imamo određene smjerove. Tako je. Interventna, specijalna policija, UPPS, odnosno Uprava za posebne poslove sigurnosti, krim policija, Centar za krim vještačenja Ivan Vučetić, prometna policija i tako dalje i tako. Koji su uvjeti da možeš upisati Policijsku akademiju? Znači, za upis u treći razred srednje policijske škole uvjeti su da imate prva dva završena razreda četverogodišnje srednje škole, minimalni uspjeh 3.0, uzorno vladanje i ne smijete prije biti kažnjavani od strane policije. A što se tiče prekvalifikacije, odnosno kako ga mi popularno zovemo tečaj, uvjet je završena srednja škola, nebitno je li četverogodišnja ili trogodišnja, položena državna matura i isto tako nikakva kažnjavanost. Nakon toga, kad se prijavite, prolaze se određeni psihofizički testovi koji morate proći i ako to sve zadovoljite, upali ste na akademiju. Zaboravio sam ti reći, uostalom, od svih rodova policije koje imamo, isto tako imamo i dramsku grupu trećih razreda policijske srednje škole, pa možemo malo pogledat kako oni to rade. Da trebamo ispravljati do srijede, inače nećemo moći ići kući, pa vi nama dajte priliku tipa u ponedjeljak da mi to ispravimo i da svi zajedno idemo kući i uživamo. Pozdrav ekipa, moje ime je Lovro, ja sam član demo tima sporta i samoobrane Policijske akademije i pozivam vas sve da se prijavite na natječaj srednjoškolskog obrazovanja za policajca ili policajku.